Kada su u planu konzultacija o Ukrajinaca i što vi očekujete da ćete isto tako naći zajednički jezik? Ako možete ponoviti, nisam vas dobro čuo nešto. Kažem, kada će krenuti konzultacija o obuku Ukrajinaca? Pa mi ćemo ovaj tjedan i u ime nas klubova vladajuće većine sjesti sa predstavnicima klubova i vidjeti kako i na koji način bi oni mogli prihvatiti prijedlog odluke o upućivanju, odnosno o prihvaćanju odluke Europskog vijeća o vojnoj misiji u Ukrajini. Kao što znate, dva su kluba dali zaključak i zaključkom bi dodatno uključili Hrvatsku, rekao bih, kroz civilnu komponentu, kroz komponentu policije, Ministarstva unutarnjih poslova, kroz unapređenje kibernetičke sigurnosti u okviru oružanih snaga Ukrajine. Tako da taj zaključak, mi o njemu razgovaramo na razini vlade, na razini kluba i vidjet ćemo koliko je moguće, a da ostanemo u okviru vojne misije. Kao što znate, Europsko vijeće jedno ima dvije odluke o vojnoj misiji i civilnoj misiji. Prema tome, vidjet ćemo koliko je moguće u okviru ove odluke koja je na Hrvatskom saboru uključiti i takve prijedloge, a da ostanemo u okviru odluke koju je donijelo Europsko vijeće i koja je bila u suprotnosti. Dakle, mi smo u svakom slučaju otvoreni za razgovore i sa klubovima koji su takve zaključke predložili, ali ne može Hrvatski sabor sa svojom odlukom izići iz okvira koji je definiran na razini Europske unije. Bavit ćemo razgovor i s drugim klubovima i upravo dogovaramo taj sastanak kako bismo još jednom razobličili bilo kakve naznake da bi vladajuća većina i vlada uputili dokument u Hrvatski sabor koji bi bio protivan Ustavu. Dakle, mi smo apsolutno tu svjesni da je odluka u skladu sa Ustavom, u skladu sa svim ranijim odlukama koje su se odnosile na vojne misije i da tu nema nikakvih skrivenih namjera, osim doista da Hrvatska na tragu ranije deklaracije Hrvatskog sabora koju smo donijeli odmah nakon što je počela vojna agresija Ruske federacije na Ukrajinu, jasno iskazali spremnost Hrvatske da pomogne ukrajinskom narodu. I zato ćemo na tom tragu, kažemo, ovaj tjedan i voditi konzultacije. Znači, moguće da bude samo civilna misija, ne nužno vojna misija? Ne. Dakle, ovakva odluka je definirana. Mi ćemo vidjeti je li moguće nju nadograditi sa određenim komponentama koje su sadržane u zaključku kojega su dva kluba, u Hrvatskom oporbena kluba, predložili vladi na očitovanje. Ja držim da čim upućujete zaključak kojim želite nadograditi jedan akt, da onda jasno u ovisnosti o određivanju prema tom zaključku postoji i volja da se onda glasuje i o paketu.